na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. Autoklub Požega i ove godine ispred čelne organizacije Hrvatski autoklub te u suradnji s autoškolom Herc provodi akciju Sigurno u školu s hakom namijenjenu polaznicima prvih razreda osnovne škole. Cilj akcije je naučiti prvašiće kako je najsigurnije doći od kuće do škole, upoznati ih s osnovnim pojmovima u prometu. Tako su glavni akteri akcije posjetili između ostalih i osnovnu školu Antuna Kanižlića u Požegi te osim edukacije podijelili su polaznicima prvih razreda prigodne poklone poput reflektirajućih prsluka, slikovnica, ravnala i promotivnih materijala. Razgovaramo s Petrom Crncem, ovlaštenim predavačem prometne sigurnosti ispred autoškole Herc. Gospodine Crnac, dobrodošli u našu emisiju. Hvala. Provodimo jednu akciju Sigurno u prometu. Ako itko može, želi, priključi se da bi zaštitili ove najmanje u prometu, koja je danas evo i problematika ne samo mjesta Požege, Požeške županije, cijele Hrvatske. Doveli smo se u tu situaciju da kad škola počne, svako raskrižje, veće križanje i ostalo, mora stajati policajac da bi gledao i pratio promet, kako se ponašamo prema najmanjima u prometu. Pa evo, svatko od nas, pa i mi, ispred tvrtke Herc, u suradnji s autoklubom smo odlučili dati svoj obol tome, pa pomoći koliko god je to moguće, bilo kroz edukativno provođenje ovakvih akcija ili bilo kroz bilo koji drugi angažman što se tiče po pitanju prometa, da spasimo koliko god se to može spasiti. Ovom prilikom evo, mogu samo pozvati sve one neodgovorne vozače da ipak probude malo svijest ovima najmanjima, kako bi oni sudjelovali u tome da sigurno u prometu. Dugi niz godina radim u obuci, posebno mladih vozača u prometu, pa mi je i poznato koja je ta problematika. Ako uspijemo išto spasiti, valja na vrijeme reagirati pa spasiti. Evo recite nam kakve su reakcije mališana, oni su prvašići, evo koliko sam vidio, oni dosta i usvajaju znanja brzo. Pa naravno, prvašići čak po meni su ostavili jedno zadivljujuće znanje koliko oni i znaju u prometu, koliko već sad su kao takvi mali svjesni da primjerice automobili, električni automobili ne proizvode zvuk, pa da nije dovoljno samo slušati, da je potrebno dobro pogledati. Mislim da je to zavidno znanje za takvu populaciju. Sve se opet svodi na to da djeca kod djeca su spontana u reakciji, jel? Oni spontano i reagiraju u prometu. Svodi se na to da je čimbenik prometa broj jedan vozač. I sve se svodi na to da ipak vozač je taj koji bi trebao obratiti pažnju na one najugroženije. Tako da evo, što se tiče mališana, čista petica. I sa usvojenim, a i sa nekakvim znanjem koje koliko toliko mogu učitelji, učiteljice, nastavnici prenijeti nekakvim slobodnim izborom da djecu educiraju, jer u Hrvatskoj po meni ima jedna mana, ja ću je tako nazvati, što u školstvo se ne uvede obavezan prometni odgoj. Na sva zvona se govori o zdravstvenom odgoju, ali niko ne prepisuje ono što sve, mi se uvijek hvalimo da prepisujemo od država Europske unije, pa što ne prepišemo od Belgije. Belgija ima od osnovne škole, odnosno od vrtića, prometni odgoj u školi. Pa evo ja postavljam pitanje, što je bitnije, zdravstveni odgoj ili prometni odgoj? Ja mislim da zdravstveni odgoj mogu roditelji doma učiti, ali prometni odgoj je nešto što može samo pomoć sigurnosti ponajprije tih malih. Sad zamislite da se nalazite ispred djece i objašnjavate im što sve trebaju znati, što kako bi onako u kratkim crtama im rekli i poručili na što najviše moraju paziti kod kretanja u prometu kada kreću u školu, ipak se neki susreću s tim po prvi put. Pa najviše da moraju paziti baš kako je jedan prvašić sad upravo prilikom ovog druženja rekao na one neodgovorne vozače. Znači svjedoci smo da vozači dovoljno ne pridodaju pažnje. Gdje sam bio po svijetu, ali nigdje nisam vidio kad počinje školska godina da moramo velike jumbo plakate stavljati, paziti djeca u prometu. Što to govori?
mislim da govori sve. Znači, ipak se radi o vozačima. Djeca kod djeca shvate na ovaj ili onaj način, naravno mi na njihov prihvatljiv način i ispredajemo im i prikažemo to, zebru usporedimo sa životinjom, oni to svi znaju kako je jedna životinja, zove se zebra, tako liči zebra i na kolniku i oni sve znaju što se toga tiče. Ali djeca kao djeca, uzmemo samo, mi se probajmo vratiti unazad pa ćemo vidjeti kako smo u ono vrijeme mi razmišljali. Evo sad ste spomenuli da znači pomalo nevjerojatno da se moraju stavljati znakovi, da ljudi paze na djecu. Koliko bi apelirali, u Požegi su, koliko ja znam, dosta nervozni vozači, imao sam i ja priliku. Kad vozim bicikl recimo, pa te skoro neko malo zatepe. Kako bi apelirali da smanje tu neku nervozu i razumijevanje, da ih neće ubiti ako zakasne, možda 2-3 minute negdje? Vi ste sad spomenuli nešto što bi mi mogli pričati u nedogled. Mi nemamo riješenu biciklističku stazu. Mi imamo pješački prijelaz za napravite na nekakvim mjestima koje po meni nisu baš najbitnije za prelaz djece. Imamo kombinaciju nogostupa sa nekakvim građevinama. Mislim da bi više se trebalo posvetiti tome da od barijera do, ne znam, uspornika kojekakvih, baš na kritičnim mjestima gdje najviše pretežno i kreću se djeca, treba taj dio nekako probati izregulirati. Što se tiče znakova, znakovi jesu postavljeni, ali očito nije dovoljno. Očito nije dovoljno, jer zanemari se. A što se tiče nervoze vozača, mislim da je to za drugu struku pitanje, u to ne bi ulazio. Recite, podijeljeni su danas i određeni promotivni materijali, što naši mališani mogu naučiti na tim promotivnim materijalima? Pa evo, malo prije ste baš rekli da je potrebno na njihovoj razini to njima protumačiti, pa je naravno i Hrvatski autoklub takve materijale njima prihvatljive, od slikovnica do nekakvih ravnala ili nešto, sve u obliku i pješačkog prijelaza i kretanja u prometu. Podijeljeni su i materijali gdje mogu biti više edukativni nego za igru. Tako da, a naravno kroz igru oni i uče. Evo, toliko što se tiče tih materijala. Gospodine Crnjac, eto, puno smo naučili danas. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Na školskom hodniku. Razgovaramo s Renatom Marinić, učiteljicom tehničke kulture na osnovnoj školi Antuna Kanižlića, gdje smo sudjelovali na akciji Sigurno u školu s hakom u organizaciji Autokluba Požega, koji su posjetili mališane iz spomenute škole. Gospođo Marinić, dobrodošli na Radio Laganini FM. Hvala. Evo, vi ovako s tehničke struke, koliko su bitne ovakve akcije kako bi djeca bila sigurna u prometu? Pa naravno da su jako bitne, jer već od samih početaka, od prvog razreda, djeca se uključuju u promet, dolaze nakon nekog vremena samostalno u školu i vrlo je bitno da se znaju ponašati u prometu. Imaju oni i kroz nastavu prirode uče nešto o prometu, ali ipak je drugačije kad dođe stručna osoba i to njima prezentira na način koji njima prihvatljiva, malo drugačije opet od učiteljice koja to radi kroz redovnu nastavu. Mi u stvari od petog razreda imamo malo pojačanu tu prometnu kulturu, gdje s djecom imamo i učenje vožnje bicikla, iako oni svi, kad mi njima kažemo da trebaju naučiti kako se vozi bicikl pravilno, da ne smiju sami prije 16. godine na prometnicu bez vozačke dozvole, odnosno ne smiju samostalno voziti bicikl po cesti, oni se svi onako snebivaju i kažu, kako bi mi dolazili u školu do sad. Pogotovo što je kod nas u Požegi malo specifično, jer nemamo biciklističkih staza i tu je veliki problem za djecu. Evo, recite, kako djeca usvajaju ta znanja? Sad ste rekli da je malo za bicikl problematično. Kako ovi najmlađi, po vašem iskustvu, prvašići recimo, usvajaju ova osnovna znanja u kretanju u prometu? Mislim da njih učiteljice dovoljno dobro imaju, oni dio terenskog, kad izađu malo na pješački prelaz pa uče kako treba, da ne idu glavom bez obzira, znači već oni znaju i u vrtiću uče da moraju gledati lijevo, desno, pa opet lijevo, da moraju dobro slušati pri samom prelazu ceste, jer uvijek se može dogoditi da netko brzinski nađe i dovede ih u neugodan, odnosno nesretan neki položaj i dođe do neke nesreće. Pa jeste upoznati, je u vašoj školi bilo možda takvih učenika koji su bili u nesreći, koliko je to često?
Pa imali smo prije par godina, evo baš na pješačkom prelazu tu pored nas, čak i nije bio u pitanju učenik, nego učiteljica koja je bila u pratnji učenika, stradala je direktno na pješačkom prelazu. Znači, bila je kolona učenika, ona je bila zajedno s njima, ali ona bila prva izložena, nju je udario auto. Znači, došli smo do tog da vozači kad vide kolonu na pješačkom prelazu, da baš nestaju ili gledaju mobitel ili negdje, znači, dogodi se situacija takva. Kod nas je malo nezgodno i zbog autobusnog stajališta koje je u stvari direktno uz cestu. Puno djece ima i to su isto neke stvari na koje uvijek upozoravamo djecu da ne smiju kad izađu iz autobusa pretrčavati iza autobusa, da moraju čekati da autobus ode, pa tek onda prelaziti zebru. Znači, ima situacija gdje se treba malo više poraditi i na edukaciji samih vozača, ali isto tako i samih učenika. Evo, kao što ste i vi spomenuli i gospodin Crnac malo prije u razgovoru, znači treba educirati i vozače, što bi vi poručili kao učiteljica vozačima, na što da oni pripaze? Znači, vozači, smirite malo, krenite, pogotovo kad ste u situacijama blizu škola, djece u prometima sve više. Mi educiramo djecu, pokušavamo, ali u toj edukaciji trebamo imati onu drugu stranu, znači koja se isto tako naučila kroz autoškolu, kroz godine iskustva na cesti, kako prilagoditi vožnju situacijama u cesti, a ne gledati u mobitel, slušati nešto, znači više pažnje obratiti na situacije u samom prometu nego na nešto drugo, jer djeca su ipak naša budućnost. Evo, kad ste kod djece, znate li možda podatak koliko je ove godine upisano prvašića, opada li ili raste brojka? Nažalost, brojka opada, ali još uvijek se nekako nadamo se da će nam natalitet rasti, da će budućnost biti takva da ćemo moći redovno upisivati odjele razredne, da ćemo imati dovoljno djece i da, jer to sa sobom onda vuče i nezaposlenost i dalje neke korake do kojih baš nismo sretni da bi došlo. Eto, gospođo Marinić, nadamo se i mi da će natalitet porast, da će se u budućnosti sve više djece upisivati u sve škole i osnovne i srednje, i hvala vam na današnjem razgovoru. Hvala vama. Na školskom hodniku. S nama je gospodin Vladimir Hut iz Hrvatskog autokluba, koji u suradnji sa autoklubom Požega i ove godine provode akciju Sigurno u školu s hakom. Gospodine Hut, dobrodošli u našu emisiju. Dobro me našli i dobro vas našao. Evo, ovako, vi to radite već dugi niz godina, pretpostavljam. Što bi rekli ovako ukratko za prvašića, ali i za ostalu djecu, što je najbitnije, čega da se pridržavaju u prometu? Situacija sa djecom je takva da bez kontinuiteta, bez kontinuiteta onog upoznavanja, ne može se očekivati rezultate, jer sva ta djeca koje smo danas ovdje našli, koja su nas dočekali, za 10 godina će biti vozači. Dakle, kakve temelje udarimo sada, rezultati će se vidjeti kasnije. Bez ovog pravog preventivnog rada ne može se očekivati niti rezultate, jer koliko uložimo, toliko ćemo i brati. Naravno da u svim tim akcijama koje jesu se Hrvatski autoklub postavio kao organizacija koja ima gotovo 200.000 članova vozača. Jedan od osnovnih elementarnih zadataka je i praktički razvijanje prometne kulture na svim nivoima, od đacima prvacima pa preko natjecanja školskih i ispoznavanja prometnih propisa kad budu tamo negdje u 4. ili 5. razredu, do županijskog natjecanja, republičkog natjecanja, i to je sve smisao isti. Isto također, Hrvatski autoklub je involviran, odnosno nositelj je provođenja vozačkih ispita za sve kategorije, tako da praktički se oni od prvih, od vrtića pa do praktički vozača, je involviran u sve to. Mi smo kao lokalni klub, autoklub Požega, udruženi u tu asocijaciju koja broji, rekao sam, 200.000 članova, sa određenim stvarima koje radimo, i evo, ovo je na neki način i naš doprinos. Autoklub Požega radi kao volonterska udruga, nema profesionalaca, nema plaćenih, sve na dobrovoljnoj bazi.
Smatrate li vi da bi u škole bilo potrebnije uvesti prometni odgoj? Sigurno da bi trebalo. Statistika nam to pokazuju. Među vodećima smo, naravno pod navodnicima, po broju prometnih nesreća. Sad opet idemo, ako odgajamo kulturne vozače sa zdravim navikama, obzirne vozače, mora se krenuti ran. Jer ovo što se napravi u početku, sve se to reflektira kasnije. Međutim, tu se ne smije zanemariti niti kućni odgoj. Na kraju krajeva niti može škola sve, a roditelji vjerojatno trebali potpomagati. Primjeri roditelja, dešavaju se situacije da vrlo dobro znamo kako se ponašati prije pješačkog prijelaza kad naiđu djeca ili pješaci. Međutim, spremni smo to svoje dijete uhvatiti za ruku i 20 metara od pješačkog prijelaza prelazi cestu preko. Dakle, koju poruku šaljemo? Opet kažem, odgovornost je i roditelja, a ne samo škole u tom segmentu prometnog odgoja i ponašanja u prometu. Eto, lijepo rečeno, gospodine Hut, hvala vam na gostovanju na radiju Laganini FM. Hvala vama. Bilo je to sve u današnjoj emisiji koju možete poslušati na našem YouTube kanalu. Emisiju vodio i uredio Tomislav Milanović. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo stanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.